Gađate, tu bijele linije, noga ne smije stati na bijelu liniju. Evo, mi se danas nalazimo u streljani sportskog streljačkog kluba Target iz Travnika i mi smo danas domaćini četvrtog tradicionalnog turnira u streljaštvu serijskom vazdušnom puškom u povodu koji se organizuje već četvrti put u povodu obilježavanja dana Ajvatovci. Danas imamo šest klubova sa prostora Sjenebosanskog kantona koji učestvuju u ovome turniru sa 67 takmičara u tri kategorije, kadeti, juniori i seniori. Oba spola su zastupljena, znači muški i ženski. I danas ćemo, ako bude, imati jedno fino, tako da kažem, druženje, a ujedno ćemo se i takmičiti. Naravno, mi smo na zahtjev Mustisa Travničkog pristali da budemo suorganizator ovoga turnira i naravno nama je želja i htjenja da svaki put u našem gradu imamo događaje ovoga tipa i ako ih bude, mi ćemo ih svakako podržati. Što ste imali priliku vidjeti, ovdje se danas održava četvrti tradicionalni streljaški turnir u sklopu Dana Ajvatovice i raduje nas što možemo nastaviti i ove godine lijepu i nadasve plodonosnu saradnju sa upravom kluba Target. Po onom što smo vidjeli, što vidimo, ta saradnja će se uz Allahu dželešanu pomoć nastaviti i u budućem periodu. Raduju nas uspjesi ovog kluba, njegove uprave, trenira na čelu sa gospodinom Rašidom Kasumovićem. Ovo je jedna prilika da se ova plemenita sportska aktivnost nađe prostora, nađe mjere i prijema kod naše omladine, naših mladih, kako bi upražnjavali i ovaj sport koji sa velikim pravom i pijetetom nosi ime sportske discipline i nadamo se po pokazanim uspjesima i postignutim rezultatima da će se ovaj sportski klub Target i svi ovi streljački sportski klubovi na području našeg kantona, odnosno muftijstva, postizati što bolje rezultate i da će nastaviti nizati sportske uspjehe na višim razinama, počevši dakako od klubske razine, općinskih razina, dakako kantonalnih, federalnih, zašto ne državnih i međunarodnih. Svaki hajr i dobro im želimo u njihovom radu i postizanju što boljih rezultata.